U proteklim godinama Miholjački vodovod borio se s problemima oko kvalitete vode za piće i pročišćavanja otpadnih voda, no oni su riješeni, te sljedeći izazov s kojim su se uhvatili u koštac bilo smanjenje troškova. Prvo su prije 5 godina implementirali sustav upravljanja energijom, uveli učinkovitiju rasvjetu i kupili električna vozila, a zatim je uslijedilo i ulaganje u obnovljive izvore energije. Najveći iskorak zapravo u uštedi naših troškova bila je izgradnja obnovljivih izvora energije. U listopadu 2019. godine sve krovne površine na lokaciji vodocrpilišta, kojih je 1130 kvadrata, prekrili smo sa 334 fotonaponska modula i dobili smo sunčanu elektranu snage 100 kW. Osim što proizvode dovoljno za vlastite potrebe, višak vraćaju električnu mrežu te dodatno smanjuju račune. Na taj način ova investicija pokazala se isplatit će se već za 4 godine. Danas, nakon što elektrana radi već više od 2 godine, sa sigurnošću mogu reći da najmanje 30% vodoopskrbe pokreće energija sunca. To je neprocjenjivo. I to je ta dodana vrijednost, odnosno veća energetska neovisnost, a manji računi za električnu energiju. Kako se ova prva faza pokazala vrlo uspješnom, i Miholjačkom vodovodu odlučili su se i na dodatna ulaganja. Ona su se s obzirom na poskupljenje energenata s kojima se suočava i grad Donji Miholjac pokazala vrlo pravovremena. Pa smo tako krovne površine na uređaju za pročišćavanje otpadnih voda prekrili fotonaponskim modulima i dobili smo sunčanu elektranu snage 50 kW, koja prema procjeni treba proizvesti oko 68 MW ekološki čiste električne energije godišnje, što će vjerojatno pokriti oko 30% naših potreba, i ona je puštena u funkciju 1. kolovoza 2021. godine. U Miholjačkom vodovodu ističu i kako će zahvaljujući ovim investicijama manje osjetiti poskupljenje energenata, te će nastojati održati cijenu vodnih usluga na trenutačnoj razini. No dodaju i kako će s obzirom na sve vrijeme pokazati hoće li do poskupljenja ipak morati doći.